Mustača, da biste li ih vi pomilovali? Ne bih tako to komentirao, međutim, ukoliko do tog pomilovanja dođe, nastavit ću se na riječi mog kolege ministra Malenice, koji je u ovom potpunom slučaju, to bi bio ozbiljan presedan. Kako vama izgleda cijela ta priča? Jesu u pitanju nekakve zakulisne igre, dosta to ovako komplicirano, malo zamišljeno izgleda prema? Dijelim mi dosta politiziran, ali kažem još jednom, bavim se gospodarstvom, držim razvojem, to nije doista područje mog značajnijeg interesa, međutim ono što znam o tom slučaju i zapravo proteklih nekoliko godina, kad je bio aktualan, djeluje dosta ispolitizirano. Da, došlo do korekcije, ona nije značajna, međutim ipak je došlo do malog poskupljenja u odnosu na proteklih nekoliko tjedana i pad koji smo imali priliku vidjeti cijena goriva. Ovaj tjedan ćemo vidjeti kako će se stvari odvijati sljedeći, tek smo u ponedjeljku, tek se formiraju početne cijene za ovaj tjedan, dakle ne mogu vam reći što možemo očekivati. Sigurno je da će se danje cijene na mediteranskom tržištu reflektirati, odnosno da će se kroz njih reflektirati sukob u Ukrajini, odnosno ruska agresija na Ukrajinu. Ukoliko bi došlo tamo do deeskalacije, vjerujem da bi onda to odmah se pozitivno odrazilo i na cijene. Ukoliko ne, jednostavno ne moguće prognozirati. U srijedu ću biti pametniji na tu temu. Izvolite.